Galerija Pendžer. A u galeriji Pendžer, evo, razgovaramo, prisjećamo se detalja iz životopisa našeg prijatelja, pjesnika, novinara, a iznad svega dobrog i plemenitog čovjeka Avde Mujkića. Avdo Mujkić je čitav svoj životni put hodio po trnju. Gotovo da je uvijek bio bos. Uvijek bi izuvao svoju obuću na određenim mjestima i onda kroz nekakav košmar i kroz vatromet kretao se putevima koji su ga vodili na različite smjerove, u različite pravce. Uvijek je bio ostao priseban, uvijek je ostao dobar čovjek. Objavio je 12 knjiga. Prvu knjigu objavio je kada je imao 17-18 godina. Avdo Mujkić jedan je od osnivača književnog kluba Mostovi u Lukavcu, zajedno je u tom klubu radio sa Salihom Šabanovićem, sa Spomenkom Bakaj, sa Jelenom Lovrić, sa braćom Pavlović, Mirkom i Stevanom. Kasnije se u književni klub Mostovi uključuju Mladen Stajić, Jusu Begić i plejada drugih poznatih pjesnika iz Lukavca, a boga mi, tom književnom klubu su često u goste i u pohode Lukavcu, Puračiću i drugim mjestima Lukavačke opštine dolazili pjesnici, književnici iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i socijalističke Jugoslavije. Avdo Mujkić dao je veliki doprinos i u stvaranju jedne značajne književne manifestacije. To su susreti pjesnika, susreti pisaca na Kozari, koja je izrasla među najznačajnije književne manifestacije socijalističke Jugoslavije. U jednom svome komentaru, iznešenom mišljenju o pjesnicima, književnicima 60. i 70. godina, akademik Abdullah Sidran kazao je da je Avdo Mujkić u to vrijeme bio najtalentovaniji pjesnik ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i cijeloj Jugoslaviji. Avdo Mujkić završio je srednju medicinsku školu, po svojoj životnoj vokaciji opredjeljenju je humanista, potom je završio studij književnosti, jedno vrijeme radio u prosvjeti, radio u osnovnim školama na području opštine Lukavac, na području opštine Goražde, Brčko, Gradačac, radio je nekim drugim mjestima i uvijek je za sobom ostavljao svijetle tragove koji se njegovi prijatelji i dan danas prisjećaju. Među najznačajnijim nagradama koje je za svoje književno stvaralaštvo dobio, da ne kažem osvojio Avdo Mujkić, jesu nagrade na konkursu jugoslovenskom, da kako za rodoljubivu poeziju, za dvije knjige. To su poeme Kozara i poeme Jasenovac. Avdo Mujkić također ima neke druge zanimljive knjige koje se mogu smatrati malom bosansko-hercegovačkom poetskom antologijom, kao što je knjiga Kratak izlet u godine i zbirka stihova Nema tebi umrijeti. Posthumno je objavljena knjiga Posljednji razgovor ili Nemrdaj, a ta knjiga je predstavljena na prvom pjesničkom memorijalu Avdo Mujkić 31. marta 1992. godine u Puračiću i u Lukavcu. Kad govorimo o Avdu Mujkiću, onda svakako se moram prisjetiti i njegove priče, njegovog djelovanja u ulozi novinara, urednika, glavnog i odgovornog urednika i direktora novinske ustanove 13. septembar, u kojoj je on proveo nekih 20 godina, tamo s kraja 70. pa do početka 90. godina, gdje ga je nažalost zatekla i smrt. Bio je zaposlenik ove novinske ustanove 13. septembar. Avdo Mujkić je uvijek pisao afirmativno o ljudima. Želio je da istakne značajne likove iz malih sredina i uvijek je veliku pažnju u svojim tekstovima posvećivao svim tim likovima. On je pisao o fudbalerima, o košarkašima, o pjesnicima, o uspješnim učenicima, o otvaranju novih autobusnih linija u daleke i u to vrijeme neprohodne dijelove teritorije opštine Lukavac. Zabilježio je kadrove kada prvi autobus dolazi u Tabake, u Orahovicu, na Jaruške, u Mičijeviće, u Stupare. Autobus koji prolazi kroz Milino selo i dočekuju ga tamošnji stanovnici. Bilježio je
događaje sa Sijela, sa Igranki, sa Teferića, sa Korida, sa mnogih drugih važnih događaja na kojima su se okupljali ljudi. Nažalost, zbog svoje slobodoumnosti i širokogrudosti, Avdo Mujkić je uvijek bio meta određenih protivnika kojima je postajao smetnja zbog slobode svojih uvjerenja i zbog svojih stavova koji su se totalno razlikovali od stavova nekih drugih njegovih kolega, kako pjesnika, prosvjetnih radnika, tako i novinara. Tako i jednom prilikom u povodu postavljanja kamena temeljca za izgradnju nove džamije u Lukavac mjestu, Avdo Mujkić objavio tekst u dva lista, u listu Preporod i u listu Oslobođenje, da bi zbog objave tog istog teksta u listu Preporod iz 1981. godine pao u nemilost tadašnje vlasti, tadašnje komunističkog, nazovimo, režima, gdje je Avdo Mujkić ocjenjen negativno i zbog toga je u narednih 10 godina svoga života živio vrlo teško, mučno, neizvjesno i uvijek je bio meta kritike najodgovornijih ljudi u tadašnjoj vladajućoj strukturi Lukavačke opštine. Eto, Avdo Mujkić je zbog, kažem još jedanput, zbog slobode svojih uvjerenja, zbog širine pogleda, zbog pretpostavki da nadolaze neka nova vremena kad je u pitanju i politika, u nekim razgovorima koje sam ja sa njim obavljao u vremenu 1987. pa do 1991. godine, Avdo Mujkić je govorio o političkom pluralizmu, o krizi koja je potresala tadašnju socijalističku Jugoslaviju, o mogućnostima nestanka i raspada Jugoslavije. Avdo Mujkić po svojim političkim, ljudskim, humanističkim i svim drugim ubjeđenjima bio je Jugosloven. Dakle, bio je Jugosloven i po pitanju pjesništva i po pitanju svih drugih svojih političkih uvjerenja. Čini mi se, ali ne čini mi se, nego tačno je bio 15. oktobar 1989. godine kad smo Avdo Mujkić i ja razgovarali i baš u jednom trenutku našeg tadašnjeg razgovora razgovarali smo na temu organizacije Vašera u Puraću 1989. godine, neko mu je telefonom dojavio da je umro Danilo Kiš. Danilo Kiš je bio jedan od pjesničkih, ljudskih i moralnih uzora Avde Mujkića i tada je Avdo Mujkić izgovorio jednu rečenicu, evo koju ja i dan danas prenosim prijateljima manifestacije pjesnički memorijal Avdo Mujkić, da je duboko zabrinut za stanje i budućnost Jugoslavije, jer je imao priliku da godinu dana prije toga razgovara sa Danilom Kišom na jednim književnim manifestacijama, tačnije radilo se o književnim susretu pjesnika u Novom Sadu. O Avdi Mujkiću priča ne može nikada biti ispričana. Avdu Mujkića vidim kako šeta ulicama Puračića, vidim ga kako bilježi tekstove o Puračićkoj čarši, čaršija sa fenjerima, čaršija bez fenjera. Vidim ga kako predstavlja najpoznatijeg fudbalera Puračića svih vremena, Aleta Ćosićkića. Vidim ga kako razgovara sa protojerejem Srpske pravoslavne crkvene opštine Puračić, Dragoljubom Milovanovićem. Vidim ga kako pod ruku do kuće ispraća rahmetli Omer Efendiju Imamovića. Avdo Mujkića posmatram i u školskom dvorištu osnovne škole Puračić, kako govori svoje stihove, prati ih svojom muzikom i svojom svirkom sa njemu omiljenog instrumenta okarina, a također svakako nezaobilazan je Avdo Mujkić u vrijeme kada smo dočekivali, ispraćali Titove štafete mladosti, nezaobilazan je Avdo Mujkić kada vadi suhe šljive iz pušnice kod Meruše u Muratovićima, kad piše tekst o staroj Nani Šerifi, kad priprema tekst članaka Nedjeljka Miloševića objavljeni 1989. godine u listu 13. septembar Puračić u prošlosti. Avdo Mujkića vidim kako se druži sa Nijazom Alispahićem, sa Duškom Trifunovićem. Avdo Mujkića vidim kako šeta sa Abdullahom Sidranom i Avdo Mujkić zbog toga, zbog svojih vrlina, zbog svega onoga što je kao pozitivna i svjetla ličnost ostavio u prošlosti Lukavačkog kraja, zaslužuje da ima svoju manifestaciju, a nadam se da će vlast i vlasti i danas i one u budućnosti imati
malo više razumijevanja za ovu manifestaciju o dobrom i kulturnom pjesniku. 30 godina prošlo, nabrao sam. Volio si pisati pisma i slati razglednice. Čak i sam sebi si ih slao. Sad pišemo mi i tebi. Otišao si veoma rado. Prošli smo rat bez tebe. Prolazimo ga i sad s COVID-19. Hvala Bogu, preživjeli smo prvi. Nadamo se, ako Bog da i drugi. Sena je tu s nama, kako si i volio da bude. Ti sigurno ne bi preživio da si bio svjedok ovih i prethodnih vremena. Mada si nas očivao nevolje, prije nego si nas napustio. Namik i Azra pričaju o tebi stalno. Spominju te kroz dove, pričaju kroz svoje pjesme i priče što ih sami sastavljaju. Vjerujem da imaš sliku o njima. Sigurna sam da bi sve manje zasvirao na okarini svoju omiljenu pjesmu Sejdefu majka buđaše, a sve više želio da ne vidiš šta trenutno proživljavamo. Tvoj Mevludin bio bi dostatan primjer današnjice, jer su bolnice pune i prepune oboljele djece i odraslih različite dobi. Virus ne pita za godine, a mi čekamo te neke vakcine. Posjete zabranjene, a nekima nema ko ni doći u posjetu. Baš kao tvom neprevaziđenom Mevludinu, antologijskim krikom djeteta i tuge koju si opisao. Dragi tata i djede, čujemo se opet. Iako su organizirali i ove godine tvoje sjećanje i spomeni na tebe, mi ne smijemo doći. Situacija nam to ne dozvoljava, a mama kaže da niti u ovom momentu to ne bi volio. Ti bi volio da se mi čuvamo i čuvamo tvoju Senu, Mrku, kako si je običavao zvati. Tako i radimo. Pisat ćemo ti i pričati dalje. Na ovaj dan i tvoji brojni prijatelji dijeli istu tugu s nama. Spominju te i mimo ovog dana, a danas posebno. Prizivaju sva lijepa sjećanja. Takav si bio. Molimo dragog Allaha da osvijetli tvoj kabur i smiluje ti se na tvom putu ka dženetskim paščama. Amin. Moj prvi susret sa Avdom Mujkićem desio se u 5. razredu osnovne škole u Turiji, kada nam je došao predavati ruski jezik. Sjećam se njegove osebujne pojave i pjesničke maštovitosti sa kojom je pokušavao naučiti nas pravilnom izgovoru prvih ruskih riječi, posebno brojeva, koje smo tek bili počeli nevješto sricati. Na našu žalost nije se dugo zadržao, možda mjesec ili dva, i nestao iz učionice da nismo znali zašto i kuda je otišao. Tek nekoliko godina kasnije, kada sam pošao u gimnaziju, počeo sam ga viđati na Lukavačkim ulicama. Taj prvi ponovni susret morao se dogoditi negdje na potezu od autobuske stanice do redakcije lista 13. septembra. Jer se to poklapalo sa rutom koju sam svakodnevno prolazio na putu do škole. Stariji čitaoci sigurno se sjećaju prostorija u kojima je bila smještena redakcija 13. septembra, u ulici Maka Dizdara, nekada Đure Salaja, tamo gdje su danas prazne prostorije NLB banke. Kada sam moj gimnazijski radijus kretanja proširio po Lukavcu, mogao sam ga početi viđati i drugdje po gradu. Nekako se tih dana poklopilo da se, na nagovor prijatelja, učlanim u književni klub Mostovi, koji je svoja redovna sedmična okupljanja, čini mi se četvrtkom, imao u prizemnoj zgradi u kojoj je tada bila i muzička škola na mjestu današnjeg objekta Damjas i opet neizbježna NLB banka. Kasnije će svoju prostoriju klub dobiti u novoizgrađenom domu kulture 1979. godine, u kojoj će biti smještane i gradska biblioteka i drugi važni kulturni posebno književni događaj. Imponovalo mi je što sam kao neko ko je tada pomalo pisao stihove, dobio priliku biti član kluba koji nam je davao priliku za nešto više od običnog tajnog piskaranja za sebe. I još i više, što sam se našao u društvu već afirmisanih lukavačkih pisaca poput Avde Mojkića, Atifa Kujundžića i Jusufa Begića.
Atifa i Jusufa povremeno sam viđao u klubu dok je Avdo, iako član, imao neke svoje sadržaje i puteve. Tako da sam bio uskraćen za živi kontakt i poneki savjet iskusnog starijeg pjesnika. Mojoj sreći ipak nije bilo kraja kada se pojavio zbornik pjesama članova kluba Mostovi, jer sam svoje ime vidio na poredu sa imenima afirmisanih i već poznatih pjesnika. Zatim dolaze godine moga odsustva iz Lukavca, godine studiranja u velikom gradu, ali i godine svojevrsne pripreme za novi i drugačiji susret sa Aldom Vujkićem. Kao mladi profesor književnosti prestao sam vjerovati u svoje pjesničke kvalitete, ohladio se za klub koji je dalje okupljao mlade pjesnike Lukavca, a sve to je zbog obaveza koje je život sa sobom nosio. Avdu sam u rijetkim dolascima u Lukavac uglavnom vidio u jednom drugom klubu, u Domu kulture, koji nije imao neke veze sa književnim. Dolazile su godine velikog tereta, još većeg straha, suočavali smo se sa suludim dejem u svom neposrednom radnom i životnom okruženju. A onda nas je zatekla vijest o preranoj smrti Avinoje. Preselio je na drugi svijet, ne navršivši ni 48 godina. Ovim tragičnim činom ostali smo uskraćeni za Avinu reakciju na događaje koje su slijedili 1992. godine, ali i za nove, bolje pjesme, a možda i priče, romane. Planula je. Bili smo prinuđeni stati u odbranu svojih domova, svoga zavičaja, domovine, države, svako na svoj način. Jedan od načina bila je knjiga kao metonimija za učenje i znanje, kao izraz naše potrebe za lijepom riječju. Neki vrijedni ljudi iz Purečića, onda i gradska biblioteka Lukavac, preuzeli su na sebe, između ostalih, i obavezu čuvanja sjećanja na lukavačke pisce, prije svega na Aldu Vujkića, a zatim, redom kako su odlazili, na Jusufa Begića i Atifa Kujundžića. Vrijednost njihovih dijela mjera je naše pamćenje. I tako otišao pjesnik Aldo Mujkić, a ostale njegove pjesme i knjige. I stvarno u životu uselio su svoje riječi i stihove. Gavraški motivi 1962. Mamačko doba 1963. Sasvim malo o njima 1965. Toliko o mom putu 1966. I bilo je tako 1978. Nema tebi umrijeti 1981. Savršene životinje i druge pjesme 1984. Jasenovac 1985. Slike sahranjene u tijelu 1986. Kozara 1988. Kratak izlet u godinu 1989. Posthumno još Nemrdaj 1992. I posljednji razgovor 1993. I razgovor u gluho doba, trojezično izdanje na engleskom, njemačkom jeziku 2012. godine. I više nego dovoljno za jedan kratak životni vijek. Kutija od papira. Tu u uglu sobe stoji gomila robe. Jedna velika kutija od papira. U kutiji kanta, kola, lutka crna i plava, pribor za jelo, posteljina i lutka prava. Tu su životinje, žirafa, lav i medo. Još mnogo stvari što je poslao dedo. Ali jednoga dana, kad Eldino bude učila neka mira, umjesto igračaka bit će puno knjiga u njenoj kutiji od papira. Što muči Selma? Zašto se Selma smiješi i kad spava? I što u stvari ona preživljava? U usta stavlja prste. Prvi, drugi i treći. I kao da bi htjela nešto važno reći. Nije valjda da se zato smiješi što tata ne može stambeno pitanje da riješi. Ušao je Avdo u svijet književnosti još kao 18-godišnji mladić i za nepunih 30 godina objavio je 11 knjiga pjesama. Pjevao je o svom mladilačkom zanosu, o različnim fenomenima iz svog okruženja, o susretu sa prirodom i prirodom, iz kojega je mogla poteći samo bujica fascinirajućih utisaka.
primjerenih dobu mladića koji pjeva o tome, primjerenih momačkom dobu. Ulazio je u svit književnosti onako kako mlad čovjek ulazi u život, prepuštao se navali čulnih utisaka i u skladu sa tim oblikovao svoju pjesničku sliku. A onda je postepeno, nakon što je nahranio svoja čula i dušu i stanja fascinacije, prešao stanje začuđenosti i zapitanosti nad svijetom kao takvim, nad sobom i posebno nad pojedinim pojavama u tom i takvom svijetu. U mnoštvu pjesničkih slika svoje mjesto tražila je misao, misao o sebi i svijetu, o životu i smrti, što će ostati trajno obilježje Aldine poezije. Fascinacija ili misao, pojava ili zapitanost nad njom, svejedno je, morali su naći svoje mjesto u riječi i stihu, jer je sudbina subjekta koji gleda, osjeća i misli prolazna. Treba se nadnijeti nad svijetom i uložiti napor da ga se prenese u riječ, a još veći napor da ga se uobliči u stih. Nije li naša misija, pojednostavljeno gledamo, svedena na to da svijet oko sebe i svijet u sebi izrazimo riječima, da na najbolji način iskoristimo to što jesmo i što nam je dato, sebe u svijetu i svijet u sebi, te jezik kao najsavršeniji alat davanja smisla i sebi i svijetu. Avdin, lirski subjekt, svjestan ovih premisa i svjestan svoje prolaznosti, požuruje da sve to lijepo zabilježi, jer je riječ trajnija od nas prolaznih, ona je vječna, iz nje je potekao i u nju će se uteći ovaj naš jedan i svi drugi životi. Avdin lirski subjekt postao je tako svjestan i ove prapočetnosti jezika, njegove apsolutne nadmoćnosti nad životom i smrti, pa se odlučio na poduhvat suprotstavljanja smrti, tako što će je staviti u misa, u jezik, a to znači odmak i premošćavanje samog čina umiranja, te mogućnost uvida u stvari poslije svega, u stanje iz kojega može posmatrati svoj konačni kraj, svoj pad, sasvim naporedo sa dragim slikama iz ranog djetinjstva. Smrt je na ovaj način postala sastavni dio života, ali ne osobe u poznim godinama koja se po prirodi stvari postepeno navikava na nju, koja neminovno mora doći, nego sastavni dio života i misli mladog čovjeka, osobe koja je tek kročila na tu stazu, naslućujući time možda i sobstveni brzi kraj. Jezik nam omogućava uvid u stvari prije i poslije nas, ali i premošćavanje nepreglednih životnih matica, što su se smjestile pa teku između dviju obala koje su se rođenje i smrt, početak i kraj zovu. Rijeke svojim maticama, a takvih je Bosna puna, neumoljivo opominju na prolaznost života, na protok vremena, kao što to čini lirski subjekt i svoje povlaštene pozicije, kada ukazuje na dječačku, gromoglasnu prisutnost i staračku, smirenu odsutnost, kao na pobjedu koja dolazi sama po sebi. Zato taj isti subjekt, svjestan svojih ograničenja, ali i dometa koje mu jezik pruža, gotovo bogohulno glasno uzvikuje nema tebi umrijeti. Na neki način uskraćuje pravo smrti da uzima koga ona hoće. Suprotstavlja joj se tako što uzima, otima joj iz ruku žrtvu po koju je došla. Jezik i stih omogućili su lirskom subjektu neku vrstu familijarnosti, neposredne bliskosti sa smrću iz koje je moguće uspostaviti kontakt sa dragom osobom koje više nema. Tako se događa da se pred čitaocem pojavi slika posljednjeg razgovora, razgovora kroz humku sa mrtvom majkom i mrtvim ocem, nastale iz nikad do kraja zadovoljene potrebe za drugim dragim bićem, tim prije tim više ako su nas rano napustili. Nastale iz potrebe da se kaže sve ono što nismo uspjeli kazati, da se pita sve ono što nismo uspjeli pitati, sve ono šta u njihovoj stalnoj brizi za nama nismo se sjetili, niti stigli pitati ništa o njihovim životima, o njihovim ranama i trpljenjima. Sugestivno je zazvučala potreba lirskog subjekta za razgovorom sa ocem kojega nije ni zapamtio, preko izblijedile slike jednog pisma pisanog 1943. godine sa ratišta, sa kojega se nikada neće ni vratiti.
iz potrebe za razgovorom sa dragim i bliskim bićima progovara jedna druga potreba. A to je potreba za figuru majke koja je uvijek tu pokraj da trpi i žrtvuje se za nas i figurom oca koji, iako negdje daleko i uvijek odsutan, bdi i štiti nas. Morao je Avdo Mujkić progovoriti, propjevati o još jednoj važnoj temi. O zlu iz Drugog svjetskog rata, o zločinima Kozare i Jasenovca i objema je posvetio po jednu poemu. Tako se dogodilo da je još jedan bošnjački pjesnik posle Skendera Kulenovića iskreno digao svoj pjesnički glas protiv zločina na srpskim življem u Drugom svjetskom ratu. A negdje između svih tih graničnih situacija, između rođenja i smrti, dječaštva i zrele dobi, tekao je ništa manje zanimljiv život, ispunjen različitim sadržajima. Prolijeću slike nekih nesretnica iz grada pored obali, dječaka i ptica, zmija, pasa, vjetrova, sunca, starog duda, studentskih soba i svega drugoga bez čega se može i ne može. Sve te slike prelamaju se kroz svijest lirskog subjekta, često su date u funkciji sjećanja, te kao takve poprime i karakter doživlja u kojima se, makar i naknadno, pokušava pronaći prijeko potrebni smisao. Naoko bez reda, segmenti života uhvaćeni u mrežu doživljaja i sjećanja ispisuju tako jednu smislenu cjelinu koja se sa pojedinakom uvjerljivošću nudi na mikro i makro planu Mujkićeve poezije. A do uvida u cjelinu ne stiže se samo kroz rečeno, nego i kroz ono prešućeno. Najbolji stihovi ispisani su na optimalnom balansu govorne i šutnje. Poezija Avde Mujkića dobar je primjer nepretenciozno kazane riječi i znakovitog govora šutnje. Nema tebi umrijeti. Svijet je uvijek mogao bez bukača, bacača, rovokopača i još tošta. Ali bez pjesnika nikad. Kad umru pjesnici, romanopisci i ostali pripovjedači, neće ostati niko. Tu je smak. Mada bih lično volio da i poslije toga ostane neko, recimo izet ili mak. Pa da na kraju oni kažu svoje, makar se ne čitalo. Avdo Mujkić. Miladin Savičić Rudinski iz Orahovice kod Lukavca, rođen 1963. godine. U rodnom mjestu je završio osnovnu školu, a srednju mašinsku školu završio je u Lukavcu, zatim je diplomirao na Rudarsko-geološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli na smjeru eksploatacije. Piše poeziju, objavljivao je u književnim časopisima i zajedničkim zbirkama. Objavio je knjige Dani pijane mladosti u izdanju književnog kluba Ivo Andrić Lukavac 1992. godine i Nedoglednost kruga Rujno Užice 2006. godine. Radi na rudniku i termoelektrani Gacko, a živi na relaciji Užice Bileća. Miladin Savičić Rudinski je učesnik pjesničkog memorijala Avdo Mujkić Lukavac Puračić 2020. godine. Miladin Savičić Rudinski jedan je od posljednjih ljudi sa kojima je za svog života razgovarao naš prijatelj pjesnik Avdo Mujkić. Bilo je to u noći između 30. i 31. marta 1991. godine. Avdi Mujkić u čast Miladin je napisao jednu pjesmu koja nosi naslov Odlazim. Ne tražite granice mog nestašnog uma, izgubih ključeve svog pokorenja, uzmite riječi koje vam poklanjam dok ne nađem tren sopstvenoga zrenja. Ostavit ću sve do prestrašan sud, otvorenih njedara i srca u muci, prognanu bespuća stihove vam zborim, tražeći kutak u nekoj mirnoj luci. A jednog dana, kada okrilatim, pomilujte latice svih crvenih ruža,
Možda ponekad u misli vaše svratim, odlazim nebu što mi ruke pruža. Tamo daleko nek duša sagori, u pepeo bijel što ga vjetar nosi. Kad prođu vjekovi otvorite knjigu, tu će biti stihovi u vašoj bujnoj kosi. Hvala Miladinu Savičiću za ovu pjesmu koju je poklonio Avdi Mujkiću. Miladin Savičić je bio veliki drug i prijatelj Avde Mujkića i ove godine odlučio je da, naravno, uz saglasnost i na poziv organizatora javne ustanove Javna biblioteka Lukavac, bude učesnikom 29. pjesničkog memorijala Avdo Mujkića.